Kako su danas poručili HSP-ovci, prije svega građane žele upoznati sa mukotrpnim procesom koji je Hrvatska prošla u pregovorima za ulazak u Evropsku uniju. Snimamo i spotove, puštamo spotove, anketiramo naše sugrađane. Gotovo svi govore o tome kako nisu dovoljno informirani o tome što je Hrvatska ispregovarala i kakve nas obveze očekuju. Naši mladi dijele listiće kojima informiraju naše sugrađane o toj problematici. U sklopu projekta koji provode napravili su ankete po svim gradovima Osječko-baranjske županije, koje su pokazale da građani premalo znaju o tome što nas čeka ulaskom u Europsku uniju, a prosjek čak 70% anketiranih bilo je protiv ulaska. Daniel Srp naglasio kako je poseban problem poljoprivreda, a koja je najviše upravo u Slavoniji, jer je taj dio najlošije ispregovaran. Predsjednik pa Hrvatske straže Ivan Vekić istaknuo je kako moli sve one koji drijemaju i spavaju da se probude i kao i oni bore za sve, kao što to oni čine zajedno sa HSP-om.